Da, ali krajem 9. mjeseca. U Hrvatskoj ili van Hrvatske? U Hrvatskoj. Gdje idete? Na Brač. Bol. Hoćete li ostati u apartmanu ili hotelu? Hotel. Kakve su cijene? Pa, znatno niže u 9. mjesecu, krajem 9. nego u špici sezone. Nema gužvi, temperature su podnošljivije, neusporedivo i naravno možemo duže biti na plaži. Ja se iz zdravstvenih razloga čuvam sunca i ne idem na more, imam bazen doma i to mi je sasvim dovoljno. Gdje ste bili na ljetovanju? Ramalj. I jeste bili u apartmanu ili u hotelu? U hotelu. Je li bilo skupo? Ne, preko penzionera. Odlično, znači svake godine ljetujete u Hrvatskoj? Da, isključivo. Najčešće Dramalj ili mijenjate? Ne, Pakoštane je moje omiljeno. Super. Ali sad smo sa penzionerima u Dramlju bili. Dobro je. Lijepo. Je. U našoj zemlji je svi ide lijepo.